Ono što želim reći, da je sutra na dnevnom redu izvješće o radu holdinga 1.6 i ovisnih društava, koje zaslužuje našu pozornost, ali isto tako i da je točka dnevnog reda osnivanje, jedna od točaka dnevnog reda osnivanje Centra za kulturno-društveni razvoj Novi prostori kulture. Pa ću najprije nešto reći o tome, po izvješću holdinga i malo o Svetom Duhu i pokretanju eventualnog spora pred Ustavnim sudom. Znači, grad Zagreb ima negdje 36 ustanova u području kulture, ili 37, ako nisu međuvremenu nešto osnovali, ima ured za kulturu, zaseban, koji je dobro ekipiran, mislim, kad je u pitanju, neću reći kvaliteta, jer ima vrlo nekompetentnu i pročelnicu i njenu zamjenicu, ali recimo brojčano jako dobro kompletiran i ima puno profesionalaca u uredu, čije znanje trenutno ne može doći do izražaja. Međutim, kako bi Tomašević zaposlio brojne svoje aktiviste, kako bi im naša utočište i kako bi ih prebacio na teret gradskog proračuna i građana ovog grada, on de facto ovim prijedlogom osniva paralelni ured za kulturu. I kad gledate opis čime će se baviti organizacijom, manifestacije, kulturnih događanja, sve ono što po zakonu radi gradski ured za kulturu. Prema tome, što to, kako to nazvati drugačije nego kao pokušaj uhljebništva svojih aktivista, svojih simpatizera, svojih članova, kako je Tomašević, dok je bio u oporbi, vješto osnivao desetke različitih udruga i crpio i gradski proračun, i državni, pa i Sorošev i neke druge, tako sad se okomio, jer ovim mu više očito ne daju potporu, sad on osniva razne ustanove pod okriljem grada, koji će crpsti isključivo gradski proračun.